Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. Uoči sutrašnjeg dana neovisnosti Republike Hrvatske položeni vijenci i zapaljene svijeće. U Hrvatskoj gospodarskoj komori i Županijskoj komori Split održana konferencija o evoluciji obrazovanja. U Sveučilišnoj knjižnici u Splitu otvorena izložba Ivan Lupis Vukić za kulturu srca. Osnovna škola Kraljice Jelene u Solinu obilježila svoj 10. rođendan. Sutra obilježavamo Dan neovisnosti Republike Hrvatske. Tog dana 1991. godine Hrvatski sabor je jednoglasno donio odluku o raskidu državnopravnih sveza Republike Hrvatske s ostalim republikama i pokrajinama SFRJ. Tim povodom na splitskom groblju Lovrinac položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Na splitskom groblju Lovrinac obilježen je dan kada je prije 25 godina Republika Hrvatska proglašena samostalnom i suverenom. Vijence i svijeće na središnjem križu i groblju branitelja uz izaslanstvo grada Splita položili su izaslanstva Splitsko-dalmatinske županije, Hrvatske ratne mornarice, Policijske uprave Splitsko-dalmatinske te udruge branitelja i stradalnika proisteklih iz Domovinskog rata. Kako se nakon 25 godina živi u Hrvatskoj, podsjetio se kontraadmiral i zapovjednik Hrvatske ratne mornarice Predrag Stipanović prisjećajući se dana kada je 1/3 teritorija Republike Hrvatske bila okupirana i Splita koji je bio u pomorskoj blokadi. Pa puno bolje nego što je to bilo prije 25 godina, pogotovo što smo tad bili u ratnom okruženju. Praktički ova 1/3 Republike Hrvatske bila je okupirana. Znate i sami da je bila i pomorska blokada ovdje ispred Splita. Danas, 25 godina nakon toga, naravno da emocije naviru i da se osjećamo izuzetno ponosni na te dane. Pogotovo ljudi koji su sudjelovali, aktivno sudjelovali u obrani domovine Hrvatske. Kako je Dan neovisnosti dan kada se treba prisjetiti svih onih koji su dali svoje živote za neovisnost Republike Hrvatske, kazao je i predsjednik Županijske podružnice Hrvatskog društva logoraša, srpskih koncentracijskih logora Ivan Turudić. Jasno, evo tu se miješaju osjećaji i tuge i radosti i ponosa, međutim ipak je danas veličanstveno, odnosno trebalo bi biti veličanstveno na teritoriju Republike Hrvatske pa i šire i obilježiti ovaj dan s onim ponosom jer smo mi na današnji dan ostvarili onu neovisnost koju su sanjale ko zna koje nebrojne generacije u povijesti Republike Hrvatske. Mislim da moramo danas biti svi veseli ipak bez obzira na sve one mnogome žrtve koje su date od Domovinskog rata. Da je novi datum ispunjena povijesna težnja generacija koje su težile ostvariti svoju slobodnu i suverenu Republiku Hrvatsku, kazali su i zamjenik župana Splitsko-dalmatinske županije Ante Šošić i zamjenik splitskog gradonačelnika Goran Kovačević. Pridružio bi se čestitkama i čestitao građanima ovaj današnji dan, ali i poželio da domovina Hrvatska izgleda bolje, da ljudi budu sretniji, da se manje iseljavaju i da ostvare svoje ciljeve i želje. Svim našim sugrađankama i sugrađanima čestitamo 25 godina neovisnosti. Došli smo ovdje da odamo počast onima koji su najviše zaslužili i izborili se za našu neovisnost, ali da živimo svaki dan jednu odgovornost, da gradimo naše društvo što boljim i ljepšim. 25 godina nije puno za život jedne države, ispred nas je još puno posla i obaveze odgovornosti da napravimo što ljepšu i bolju Hrvatsku. Dan neovisnosti slavi se 8. listopada i pamtit će se kao dan povijesne sjednice Hrvatskog sabora kada je izglasano 15 zakona nužnih za oživotvorenje samostalne i suverene Republike Hrvatske. Sabor je tada odlučio da Hrvatska više ne smatra legitimnim i legalnim ni jedno tijelo dotadašnje Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. U Domu Hrvatske vojske u Lori sinoć je održano javno predstavljanje izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana grada Splita. Tom prilikom građani su mogli uputiti primjedbe i prijedloge na strateški dokument grada Splita, a raspravu su danas komentirali predstavnici splitske gradske vlasti i županije. Javna rasprava i služi tome da se dobije što više dodatnih sugestija i primjedbi. Stručne službe će sve primjedbe na izmjene GUP-a obraditi
i nakon toga ćemo vidjeti koje će biti usvojene i ne. Mi kao HNS smo isto imali jednu primjedbu i dostali smo je, vezano za omogućavanje urbanističkih bonusa za postgradnju, tako da ovo je jedna faza u kojoj želimo dobiti što više mišljenja i sugestija. Do konačne faze usvajanja GUP-a proći još dosta vremena i grad Split je takav grad, temperamentan je, tako da je uvijek kad je neki dokument na stolu se vodi živa diskusija, bitno je da bude argumentirana i da bude u interesu grada. Pa je, jučer sam bio na raspravi u Časničkom domu, ima oko 300 primjedbi, na onom slajdovima koje smo vidjeli upravili su one veći zahvate u prostoru, dio stvari je usklađenje sa onim što je se već dogodilo na terenu, to su u pravilu mijenjane namjene za ove zgrade koje su naknadno legalizirane. Mene zanimale ove investicijske stvari, što se događa po gradu glede toga, ali ne bi se sa detaljima referirao. Rok je do srijede, kako je rekao do gradonačelnik, pa ćemo vidjeti. Žučna je bila rasprava, dosta je tema bilo na stolu, potencirale su se neke ambicije, onako ne baš lijepe, ali vidjet ćemo šta će građani, znači moraju se pisano izjasniti, pisano uloži primjedbu da bi se uopće to akceptiralo na povjerenstvu, odnosno da bi se dalo gradskom vijeću na usvajanje. Povodom Dana neovisnosti Republike Hrvatske, čelnici grada Kaštela, gradski vijećnici i predstavnici braniteljskih udruga položili su vijence pred spomenikom dr. Franji Tuđmanu, kao i pred spomen obilježjem poginulim braniteljima na Malačkoj. 8. listopada u Hrvatskoj se slavi Dan neovisnosti, a povodom tog državnog praznika predstavnici kaštelanske gradske vlasti i pojedinih udruga te političkih stranaka položili su vijence i upalili svijeće u čast onima koji su najzaslužniji za neovisnost samostalne i suverene Republike Hrvatske. Dana 8. listopada 1991. Hrvatski sabor je donio jednoglasnu odluku o raskidanju svih državnopravnih saveza sa svim pokrajinama i republikama Socijalističke Federativne Jugoslavije i time naravno proglasila svoju neovisnost i normalno tim činom je država Hrvatska postala neovisna država i evo danas nakon 25 godina također prisjećamo se i evo polažemo u tu čast vijence i palimo svijeće prvom hrvatskom predsjedniku, a također i svim braniteljima koji su dali život za domovinu. Povodom Dana neovisnosti Republike Hrvatske čestitku je uputio i kaštelanski gradonačelnik Ivan Udovičić. Evo, svim građanima grada Kaštela, svim građanima Republike Hrvatske čestitamo Dan neovisnosti. Kao što znamo iz povijesti, ovo je moment iz 1991. godine kada 8.10. je Sabor donio svečanu odluku od odvajanja Hrvatske od ostatka Jugoslavije. Tim povodom, evo kao i svake godine, grad Kaštela, gradsko vijeće, sve braniteljske udruge polažu vijence. Povijest mora biti temelj za budućnost, poručio je Udovičić komentirajući aktualnu dnevno-političku situaciju, jer se upravo ovih dana u hrvatskoj politici piše povijest. Pa evo, ja se nadam i konačno da će ova vlada biti duže trajati, da će biti stabilnija nego što je bila ova prije godinu dana. Vjerujemo zbog toga što su i pregovore na neki način išli u tome smjeru da su se dugo i temeljito pripremali oko nekih važnih tema koje mogu biti eventualno sporne. Mislim da ćemo te situacije izbjeći sa ovom vladom i sama potpora koja se očekuje od 90 zastupnika Hrvatskog sabora koji daju potporu ovoj vladi, vjerujem u njihovu stabilnost. Očito poučeni iskustvom svih nas, na neki način i građani očekuju da se uistinu vlada pokaže stabilnost, da donese nekakve ključne odluke koje su bitne za stabilnost Republike Hrvatske. Unatoč nešto lošijim vremenskim uvjetima, vijenci su položeni i svijeće upaljene pred spomenikom dr. Franji Tuđmanu, kao i pored križa na Malačkoj. Jutros je u Hrvatskoj gospodarskoj komori, Županijskoj komori Split, održana konferencija na temu evolucije obrazovanja upotrebom informacijsko-komunikacijskih tehnologija.
Konferencija pod nazivom Evolucija obrazovanja upotrebom informacijsko-komunikacijskih tehnologija održana u Splitu imala je za cilj skrenuti pažnju na problem niskog broja upisanih studenata na studijske programe u području STEM-a i informacijsko-komunikacijskih tehnologija. Hrvatskim srednjoškolcima, smatraju okupljeni sudionici konferencije, treba omogućiti bolje uvjete za stjecanje kompetencija unutar tih područja. Upravo to je učinila Osječka privatna gimnazija, koja u sklopu ICT znanstvenog laboratorija uvodi srednjoškolce u svijet programiranja i drugih informatičkih vještina. To ovdje predstavljamo rezultate projekta ICT znanstveni laboratorij, unutar kojega smo izradili kurikulume fakultativnih predmeta u kojima nam je cilj naučiti djecu korisna znanja iz sfere korištenja informacijsko-komunikacijskih tehnologija, a konkretno uvesti ih u programiranje, a sve u svrhu kako bi ih potakli na upise u studijske programe koje su u području STEM-a, odnosno ICT-a, obzirom na stanje na tržištu rada koji objektivno imaju puno veću zapošljivost i ajmo reći da su poslovi sa dodatnom vrijednošću na tržištu rada. Većina djece u današnje vrijeme orijentirana na rad na računalu. Bez puća interneta, tražilica i kompjutorskih programa njima nisu nepoznanica, no pravo je pitanje kako njihovu zainteresiranost i sklonost ka samoučenju pretočiti u stvarne edukacijske svrhe i njihovu eventualnu buduću profesionalnu korist. Sigurno da djeca u svakodnevnoj komunikaciji, u korištenjem društvenih mreža, surfanjem po internetu, zaista i koriste informacijske tehnologije. Sad je bit kako i na koji način to korištenje njihovo staviti u edukacijske svrhe, odnosno staviti u okvire i otvoriti im prozore nekog drugog svijeta u kojima ta upotreba informacijske tehnologije praktički koristi kako bi naučili nešto što će im kasnije biti u funkciji njihovog budućeg posla. Izrađene kurikulume mogu preuzeti i druge zainteresirane škole u Hrvatskoj koje žele svoje učenike motivirati za usvajanje znanja iz informacijskih tehnologija. Treba spomenuti da programiranje u hrvatskim srednjim školama nije dio redovnog kurikuluma, pa oni koji žele znati više često to ne uspiju učiniti. Naravno, radi se o kurikulumima fakultativnih predmeta, tako da se nadamo da će škole koje to zanima, ali i učenici koji će se moći prijaviti i kao pojedinci te programe koristiti, ne bili usvojili znanja koja će ih učiniti kompetitivnijima na današnjem tržištu. Domaćin ovoj konferenciji u Splitu bila je Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Split. Predsjednica te ustanove Katija Buličić kazala je kako je kvalitetno obrazovanje cilj kojem svi moramo težiti, jer je temelj dobrog i čvrstog gospodarstva, kao i samog društva. Želimo da što više ovakvih konferencija bude u Hrvatskoj gospodarskoj komori, jer znamo da još uvijek hrvatski obrazovni sustav nije dovoljno povezan s našim gospodarstvom, ne daje nam dovoljno pravog i potrebnog kadra da bi naše gospodarstvo išlo naprijed. Ovakvi projekti mislim da će u budućnosti ipak nešto donijeti. U sklopu konferencije na panel raspravi sudjelovao je Ivan Mrvoš, tvorac takozvane pametne klupe, a predavanjima su nazočili brojni splitski đaci i njihovi profesori. Povodom obilježavanja 140. godišnjice rođenja istaknutog hrvatskog političara, novinara i iseljeničkog djelatnika Ivana Lupisa Vukića, danas je na odjelu specijalnih zbirki Sveučilišne knjižnice u Splitu otvorena izložba pod nazivom Ivan Lupis Vukić za kulturu srca. Izložbu pod nazivom Ivan Lupis Vukić za kulturu srca otvorila je Sveučilišna knjižnica u Splitu potaknuta nedavnom donacijom dijela arhiva Ivana Lupisa Vukića rukopisnoj zbirci od strane njegove djece Mare Pilković, rođene Lupis, i Cvjetana Lupisa Vukića. Time je obilježena 140. godišnjica rođenja ovog istaknutog hrvatskog političara, novinara i iseljeničkog djelatnika. Iz porodice Lupis imamo još jednu osobu koja je dala veliki doprinos za povijest hrvatskog naroda, i to na dva područja. Jedno područje je novinarsko, dakle jedan od rodonačelnika novinarstva u hrvatskom narodu, pogotovo ono što je vezano uz iseljeničke probleme. Jedan vrlo zanimljiva osoba koja je imala vrlo osebujan život,
S druge strane, on je vrlo bitan zato što je već od početka shvatio koliko je važna povezanost domovine i iseljenika. I u tom smislu je dao veliki doprinos, posvijestio je koliko su naši ljudi vani dali doprinos u razvoju kompletnog svijeta i društva. Kako je svaka donacija i prinova u Splitsku sveučilišnu knjižnicu dobrodošla, istaknuo je i ravnatelj sveučilišne knjižnice u Splitu Petar Krolo. Dodao je i Krolo kako su sa arhivom Ivana Lupisa Vukića dobili jedan vrijedan prilog u obogaćivanju njihovog fundusa i jednog novog suvremenika pored Trumbića, Senjanovića i mnogih drugih. Ali imamo jedan vrlo dragocjen fragment iz jednog vremena, dakle ovoga djelovanja Ivana Lupisa Vukića, koji je bio razapet između Europe i našeg iseljeništva u Americi, svoje Hrvatske, Dalmacije. Dakle, imat ćemo jedno svjedočanstvo u jednom prohujelom vremenu koje ćemo onda moći staviti u relaciju sa ostalim sjećanjima, što će biti vrijedna podloga daljnjim istraživanjima i kulturološkim i političkim. Osobito bogat Lupisov publicistički rad u domaćem i stranom tisku osnova je za brojna interdisciplinarna istraživanja. Pisao je ne samo o iseljeničkoj politici, zakonodavstvu, zadrugarstvu, pomorstvu, turizmu i slično, već i putopise te prevodio odlomke iz beletrističkih djela. Autorica ove izložbe Mihajla Kovačić istaknula je kako Lupisova arhiva sabire 100 dokumenata nastalih u 19. i 20. stoljeću, te ističe bogat životni put i njegovu prepisku s mnogim uglednicima. Pa teško je stvarno u ovako obimnom dijelu izdvojiti pojedini dokumenta. Također bih rekla da je recimo značenje za samu sveučilišnu knjižnicu je ovaj arhiv osobit, jer on korespondira sa svim osobnim ostavštinama koju u knjižnici imamo. Od arhiva Petra Senjanovića, Josipa Barača, Ante Trumbića. Tako da je, znači, on poveznica nekako u tom vremenu između dva svjetska rata. Kovačić je naglasila kako je posebnost ove arhive Lupisa i svih drugih da uče sve generacije studenata povijesti i književnosti sagledavati pojave i procese u kontekstu njihovog nastanka. Otvaranje izložbe bilo je posebno uzbudljivo za 86-godišnju kćerku Ivana Lupisa Vukića, koja je opisala svog pokojnog oca recitirajući česte stihove jedne njegove pjesme. On je govorio, moje ti je srce ženama poput jedne dinje, pa sad jednoj, sad drugoj naginje. Dinje sazrijevaju baš sada u ljetu, ako ćeš i tebi, daću jednu fetu. Ivan Lupis Vukić itekako je dao svoj doprinos Hrvatskoj. Kao pripadnik kruga hrvatskih političkih djelatnika oko Trumbića, Supila i Čingrije, Lupis je 1908. godine izabran za najmlađeg zastupnika u Dalmatinskom saboru. Godine 1928. boravio je u Južnoj Americi sabirući građu o povijesti iseljeništva, koju je potom prenio u Split i svoj život ipak je završio na svojoj rodnoj grudi na Vignju na poluotoku Pelješcu. Osnovna škola Kraljice Jelene u mjesnom odvoru Priko vode u Solinu svečanim programom obilježila je svoj 10. rođendan. Prije punih 10 godina u najbrojnijem solinskom mjesnom odboru Priko vode otvorena je osnovna škola Kraljice Jelene. Tim povodom ova moderna osnovna škola koja je prije godinu dana dobila i svoju sportsku dvoranu proslavila je svečanim programom ovaj jubilej. Ravnatelj ove najmlađe osnovne škole u Solinu bio je prve 4 godine Darko Radić, a posljednjih 6 godina tu funkciju obnaša Vesna Ružić, koja se obratila na samom početku priredbe svim gostima. Baš smo ponosni, svi djelatnici škole, naši učenici, roditelji, da na današnji dan slavimo 10 godina škole, ali ne samo to, slavimo da današnji dan i 1040 godina o smrti naše kraljice slavne, kraljice Jelene, čije naziv nosi naša škola. S nekoliko prigodnih riječi obratio se i gradonačelnik Solina Dalibor Ninčević, te je darovao školi poprsje kraljice Jelene, izrađeno u restauratorskoj radionici javne ustanove u kulturi Zvonimir. Priredbu i glazbeni program otvorio je školski zbor pod vodstvom profesorice Mirjam Zubanović, a otpivali su mladi Solinjani nekoliko pjesama. Uslijedili su potom brojni pojedinačni i skupni nastupi učenika škole, a u programu je nastupila i Sara Andrić, bivša učenica ove škole, koja je privukla pozornost javnosti zapaženim nastupima u jednom TV show.
Ja sad idem u školu, srednju školu likovnih umjetnosti u Splitu. U školu sam pohađala 8 godina. Velika mi je čast bila veličati ovaj program. I ukratko bih htjela pozdraviti sve svoje bivše profesore, posebno moju bivšu razrednicu Maju Dojić i učenike naravno. Nastupio je u svečanom programu i sve poznatiji i zapaženiji solinski pjevač Saša Jakelić, koji je izveo dvije pjesme, a jedna od njih bila je i njegova autorska skladba Da se bar u kišu pretvorim. Evo, moji dvoje djece, Nino i Stella, su učenici ove škole, pa su me pozvali učitelji da uveličam proslavu. Meni je bilo jako zadovoljstvo veliko i otpija se to dvije pjesme. Nadam se da im se svidilo. Kraljicu Jelenu Slavnu, utjelovila je ovom prilikom učenica 6. razreda Ena Hrga. Bilo mi je zadovoljstvo biti kraljica Jelena i sada što sam napisala sam sama pjesmu i nastupala pred cijelom školom i to mi je bilo velika čast i zadovoljstvo. Bogati i šarolik program trajao je preko sat vremena, a smijeha i pjesme nije nedostajalo, kako i dolikuje najmlađem gradu u Republici Hrvatskoj i osnovnoj školi koja slavi 10. rođendan. Završena je izgradnja i rekonstrukcija 330 metara obalnog pojasa u Luci u Rogaču na otoku Šolti. Investicija je vrijedna 7 milijuna kuna, no to nije kraj radovima i ulaganjima Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije u infrastrukturu otoka Šolte. Iduće godine u planu je izgradnja novog katamaranskog pristaništa u Stomorskoj. Izgradnja novog katamaranskog pristaništa u Luci u Stomorskoj na otoku Šolti planirana je tijekom iduće godine. Riječ je o investiciji većoj od 10 milijuna kuna. Ravnatelj Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije Domagoj Marojević kazao je kako bi uz uređenje katamaranskog pristaništa uredili oko 150 metara obalnog pojasa. Trebali bi dobiti novih 20 nautičkih vezova u toj prvoj fazi, a u drugoj fazi je predviđena i izgradnja i rekonstrukcija 40 novih komunalnih vezova. Vrijednost te investicije je bila oko 4 milijuna kuna, tako da je plan u sljedeće 3 godine u Luku Stomorsku uložiti oko 14 milijuna kuna u komunalne nautičke vezove i u taj dio operativne obale koji bi služio kao katamaranski pristan. Radovi u Luci u Stomorskoj ovisit će isključivo o dinamici dobivanja građevinske dozvole. Iz Lučke uprave Splitsko-dalmatinske županije nadaju se kako će građevinsku dozvolu dobiti početkom 2017. godine. Ukoliko i općina Šolta bude suglasna da prije sezone započnemo sa radovima, mi bi započeli prije sezone 2017. Ukoliko ne, onda bi na jesen 2017. godine započeli sa izgradnjom prve faze Luke u Stomorskoj. Prva faza novog katamaranskog pristaništa u Luci u Stomorskoj trebala bi biti gotova do ljeta 2018. godine. Uz to katamaransko pristanište najavio je Marojević kako će županijska lučka uprava napraviti novih 150 metara obalnog pojasa. Također napravit će i onih već postojećih 50 metara koji služe kao katamaransko pristanište i koji će u buduće vikendom biti na raspolaganju i nautičarima, iako to do sada nisu bili. Isto tako želim naglasiti da uz ovaj građevinski dio projekta uređenja obalnog pojasa u Luci Stomorska, lučka uprava naručila i arhitektonski projekt, tako da će uz samu rivu dobit ćemo i komunalno opremanje, jedan kamenoblagačke radove, hortikulturno uređenje mjesta, novu javnu rasvjetu. Tako će taj dio u Luci Stomorskoj doista biti uređen na najvišim standardima. Pored toga, Marojević je najavio kako i za Luku ne čujemo napravljen idejni projekt, a njegova realizacija predviđena je za razdoblje od 2020. do 2024. godine. Marojević vjeruje da će županijska lučka uprava dobiti sva potrebna sredstva iz Europske unije. A postoji naznaka da bi 2017. godine se mogla otvoriti sredstva za lučku infrastrukturu, onda bi i te projekte koji su sada u fazi idejnih projekata kreni puno brže u realizaciju, tako da možda i prije 2020. započnemo sa izgradnjom luke u Nečimu. Ukoliko ne, onda u razdoblju od 2020. do 2024. planiramo izgradnju luke u Nečimu. Sa izgradnjom luke u Nečimu županijska lučka uprava zaokružila bi u ovoj fazi ulaganju lučku infrastrukturu na otoku Šolti. Međutim, u jednom od idućih financijskih planova županijske lučke uprave je i sanacija i dogradnja dijela operativne obale u Luci u Maslenici. Investicija je to vrijedna milijun kuna, a njezina realizacija se očekuje do 2020. godine. Sve to obećavajući je za nautički turizam u Splitsko-dalmatinskoj županiji, koji je na kraju ove sezone zabilježio povećanje prihoda više od 5%, a zasigurno je da će s ovim velikim pothvatima nautički turizam nova radna mjesta donijeti i na otok Šoltu.
Nakon više od 3 desetljeća, Makarska je ponovno domaćin dječjeg filma. Tako je u Makarskoj održana 54. po redu revija hrvatskog filmskog stvaralaštva djece. Posljednjih nekoliko godina Makarska je postala bitan faktor na regionalnoj sceni dokumentarnog filma. Za ovogodišnje izdanje filmskog stvaralaštva prijavljeno je 200 filmskih radova djece, od čega su 83 filma završila u službenoj konkurenciji za 30 nagrada u 6 različitih kategorija. Izvedbom nacionalne himne započeo je službeni program, nakon čega je sve prisutne pozdravio makarski gradonačelnik Tonči Bilić, koji je svim sudionicima ovogodišnje revije poželio puno uspjeha i ugodan boravak u Makarskoj. Vjerujem da će Makarska i ovaj put biti dobar domaćin. Drago mi je da su djeca sa svojim filmskim uracima ponovo u Makarskoj. Vjerujem da će neki od te djece ipak nastaviti put filmskog stvaralaštva i nadam se da će jednog dana ponovo doći u Makarskoj na festival bilo dokumentarnog, bilo igranog filma. U ime udruge Dokuma okupljenima se obratio tajnik Josip Vujičić, koji je još jednom naglasio utjecaj profesora Vinka Garmaze na filmsko stvaralaštvo u gradu pod Biokovom. Naglasio je kako bi buduće makarsko kino trebalo nositi upravo ime Vinka Garmaza, što je okupljena publika pozdravila gromoglasnim pljeskom. Prvog dana 54. revije publika je u uvodnom dijelu pogledala dokumentarni film Težak, urada kinokluba Biokovo i profesora Garmaza iz 1986. godine. Zatim i reportažu Makarsko sunce, posvećenu poznatoj gradskoj udruzi, nakon čega je prvi dan revije zaključen s 11 filmova iz ovogodišnje konkurencije. 6. listopada 1991. odlukom prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana ustrojena je 126. brigada Hrvatske vojske, jedna od najboljih pričuvnih brigada. Tim povodom u organizaciji Udruge veterana 126. brigade Hrvatske vojske Sinj održano je obilježavanje 25. obljetnice osnutka brigade. Kod spomen obilježja poginulih hrvatskim braniteljima u spomen parku hrvatskih branitelja položeni su vijeci i zapaljene svijeće za poginule i preminule pripadnike brigade kao i za sve poginule branitelje u Domovinskom ratu. Vijence su položili izaslanca županije Splitsko-dalmatinske, gradova Sinja, Trilja i Vrlike, udruge proisteklih iz Domovinskog rata s područja Cetinskog kraja, Viteško-alatarskog društva, političke stranke te nezavisne liste zastupljenih u Sinjskom gradskom vijeću. Danas je jedan poseban dan, danas zapravo slavimo 25 godina od osnutka naše 126. brigade. Ovo je trenutak zapravo kad se trebamo svi zajedno prisjetiti svih naših dragih branitelja, poginulih branitelja koji su dali ono najveće, svoj život za našu domovinu, za našu slobodu, da danas mi ovdje možemo slobodno šetati, slobodno i lijepo i ugodno živjeti. Nama ostaje jedna velika, da kažem i čast, jedan veliki zalog da ih se uvijek sjećamo, jer dok čovjek se sjeća, znači da živi. Počast cetinskim suborcima odali su i grad Đakovo i udruga 122. Đakovačke brigade predvođena gradonačelnikom Zoranom Vinkovićem, a molitvu odrešenja za poginule branitelje predvodio je sinjski župnik fra Perica Maslač. Počast poginule vitezovima odali su i učenici osnovne škole fra Pavla Vučkovića, koji su u pratnji svog učitelja, inače tajnika udruge Filipa Ratkovića, zapali svijeću i pomolili se pred spomen obilježjem. Prisutnima se obratio i brigadni general Miru Veselko Gabričević, prisjetivši se osnutka 126. brigade, koja je u prvim danima osnutka imala 827 pripadnika, tijekom rata i kroz brigadu prošlo gotovo 6000 branitelja. Gabričević je istaknuo da je prema mišljenju mnogih to bila jedna od najboljih pričuvnih brigada u Hrvatskoj. Također je istaknuo da bi sad u rješavanju svih važnih pitanja za hrvatsko društvo trebalo biti zajedništvo koje je vladala u vrijeme stvaranja 126. brigade i početka Domovinskog rata. Na dan ustrojavanja bilo nas je 825 ukupno bojovnika, časnika i dočasnika. Bili smo jako loše naoružani, gotovo goloruki, ali srce je bilo veliko. To je bilo vrijeme kada smo bili naoružani zapravo velikim domoljubljem, hrabrosti, poštenjem, velikom željom da stvorimo našu državu, samostalnu, neovisnu državu Hrvatsku. Taj naš naum smo zaista i ostvarili. Platili smo ga skupo. 126. brigada, koja je učestvovala gotovo u svim operacijama od Sinja
preko Posavine do Dubrovnika. Imala je tijekom Domovinskog rata 46 poginulih i veliki broj ranjenih. Kroz brigadu je prošlo preko 5000 vojnika ukupno tijekom Domovinskog rata. Kao što je rekao i često znao govoriti pokojni ministar obrane Gojko Šušak, bilo je 7 gardijskih brigada, ali je bila samo jedna udarna, 4. gardijska brigada. Pripadnici 126. brigade mogu se pohvaliti da su svoja bojna djelovanja, poglavito napadna, izvodili zajedno sa 4. gardijskom brigadom, rame uz rame i potpuno ravnopravno. Vijenci i svijeće potom su položene kod biste prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, a u galeriji Galiotović otvorena izložba ratnih fotografija s područja Đakova, odnosno 122. Đakovačke brigade, koja će se moći razgledati narednih mjesec dana. Dragovoljac Domovinskog rata, pripadnik 122. brigade Đakovačke, koja je nastala od 107. brigade, druga bojna, to je Valpovačka, gdje je zapovjednik bio gospodin Slavko Barić, sadašnji general. 102. brigada je nastala u prvom naletu sa 464 dragovoljca borca. Ratovala je na Đakovštini našoj, držala je bojišnicu 30 km prema Nuštru Vukovaru i to je bio naš zadatak naše brigade. Brigada je ratovala i na ostalim bojištima. Šta da kažem još o brigadi samoj, imala je, kroz brigadu je prošlo 7100 ljudi, imali smo poginulih, ranjenih 130, 68 otprilike je bilo poginulih. Danas ovdje u Sinju sam došao kao predstavnik moje udruge veterana 122. brigade iz Đakova, kod naših prijatelja s kojima smo potpisali povelju prijateljstva i koju nastojimo još dublje proširiti i što više surađivati. U subotu u 10 sati u crkvi Čudotvorne Gospe Sinjske služit se sveta misa za domovinu i poginule branitelje, a poslije podne na sportskom centru Ivica Poljak Sokol Andrej Alčić održat će se ragbi turnir na kojem će sudjelovati veterani Siska, Zagreba, HRM-a, Splita i Sinja. Kroz postrojbu je tijekom njenog višegodišnjeg djelovanja prošlo oko 6000 boraca, a među 103 poginula pripadnika sa teritorijalnog područja u Domovinskom ratu 46 je pripadnika 126. brigade. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme. Uoči sutrašnjeg dana neovisnosti Republike Hrvatske položeni vijenci i zapaljene svijeće. U Hrvatskoj gospodarskoj komori i Županijskoj komori Split održana konferencija o evoluciji obrazovanja. U Sveučilišnoj knjižnici u Splitu otvorena izložba Ivan Lupis Vukić za kulturu srca. Osnovna škola Kraljice Jelene u Solinu obilježila svoj 10. rođendan. Toliko u vijestima, ostanite s nama i u nastavku.